Istražujući podmorje oko otočića Čutin Veli i Mali u Cresko-Lošinjskom arhipelagu, ekipa Riječkog prirodoslovnog muzeja otkrila je pravo biološko i geološko bogatstvo. I mi ćemo malo zaviriti u to podmorje i iskoristiti te snimke kako bi podsjetili na neke zaštićene vrste Jadrana, ali upozorili na sve češću devastaciju podmorja. Zarono međumorske cvjetnice alge Poseidonija započeo je posjet zanimljivom ronilačkom lokalitetu u kojem se nižu slike poznatih jadranskih stanara. Primjer su morskoga prijateljstva moruzgva i rak samac koji jedan drugome pomažu da prežive. Rakovice i golimorski puževi plivaju oko polja crvenih i žutih gorgonija, koralja koji su ugroženi uništavanjem, kočarenjem i nasipavanjem morske obale. Porast stanovništva, razvoj industrije, nezbrinjavanje otpadnih voda, intenzivno ribarstvo i turizam te nepridržavanje zakonskih propisa ostavljaju trajne posljedice na cjelokupan živi i neživi svijet Jadranskog mora i priobalja. U našem području prostornim planom županije u biti je predloženo za zaštitu ukupno 109 područja, od toga 30 područja u moru. Što se tiče zaštićenih vrsta, one su sad pravilnikom o zaštićenim, strogo zaštićenim vrstama i svojtama i zaštićenim staništima u biti objavljene. To su razne vrste koje nalazimo u podmorju naše županije, od recimo vrijednih zajednica Posidonije, zatim zajednica sa algom cistozira, spužava, koralja, pa i onda onih mekušaca kao što je periska i još neke vrste koje su ljudima recimo poznatije, evo da spomenem i prstavca. Populacije najveće jadranske školjke periske zbog prekomjernog izlovljavanja u mnogim su turističkim područjima potpuno uništene. Za izlov, trgovinu ili izvoz prstaca zakonom o morskom ribarstvu propisane kazne kreću se od 6.000 do 30.000 kuna. Zaštićena su tri rijetka jadranska puža, najveći puž Jadrana, tritonova tuba, puž bačvaš, često viđen u ponudi suvenira, te sredozemni endem, puž prugasta mitra. Djelić je to bioraznolikosti flore i faune, koja u nas još nije popisana, a jedan je od uvjeta ulaska u Europsku uniju. Trenutno se puno radi na tome, inače glavni koordinator u Hrvatskoj je Državni zavod za zaštitu prirode koji u biti vodi sve poslove i projekte oko te inventarizacije, a mislim da će se i projektima i programima Europske unije i posebno financirati takvi, znači, radovi u što se tiče popisivanja flore i faune područja naših. Riječki prirodoslovni muzej predlaže da se i biološki i geološki bogato područje Čutina, Velog i Malog proglasi zaštićenim. U jednom i zajednici taj odnos biljnih i životinjskih vrsta je konstantan. Bilo kakav utjecaj izvana koji negativno djeluje, bilo da je to, znači, neki upliv voda, promjene saliniteta i nečeg, negativno djeluju na te vrste i promjene dolaze u tim povezanim hranidbenim lancima. Znači, promjene u protoku energije, cijeli taj jedan sustav postaje mnogo labilniji. Podvodni svijet privlačan je sve većem broju ronilaca. Zbog onih nesavjesnih stradale su već mnoge spužve i morska stabalca, koralji gorgonije, koje zakonom nisu zaštićene.